Vukovar Press, Vukovar u tiskanim medijima 1991-1996. naziv je izložbe autorice Alenke Mirković-Nađ, ratne izvjestiteljice Hrvatskog radija Vukovar, otvorena u Vukovarskom Hrvatskom domu u okviru 20. obljetnice obilježavanja Dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. Ovo je prva izložba takve vrste ne samo u Vukovaru, već i u Hrvatskoj, pojasnila je autorica izložbe. Na ideju smo došli naprosto tako što je jedna privatna kolekcija je donirana Memorijalnom centru, odnosno njegovom multimedijskom odjelu u našoj Vukovarskoj vojarni. I onda smo došli na ideju da bi to trebalo izvaditi iz kutija i registratora. Dakle, dečki iz Hrvatske vojske su to sve uredno lijepo prenijeli na kompakt disk, dakle to je sačuvano u digitalnom obliku, ali smo željeli i u fizičkom obliku prezentirati tu jedinstvenu zbirku i u javnosti, a evo, nema bolje idealne prilike za to. Izložba, koja je zbirka od približno 3000 članaka iz domaćih i inozemnih tiskanih medija, je plod jedne od onih sretno nesretnih okolnosti koje su obilježile izgubljene godine, što su ih Vukovarci proveli u progonstvu. Ja se nadam da će se ta kolekcija popunjavati tako da imamo doista jedinstvenu i zapravo kompletiranu zbirku tiskanog materijala o Vukovaru, ratnom, poratnom i suvremenom. Riječ je o iznimno vrijednom materijalu ne samo u smislu dokumentiranja jednog vremena, već je to i svojevrsni spomenar u kojem su istaknuti događaji i sadržaji koji su smatrani ključnim za pojedinu godinu. Izložbu je otvorio pročelnik Upravnog odjela za opće poslove i ured gradonačelnika Siniša Kovačić.